svojoj vožnji u Ferrari u društvu osoba koje su osuđivane za kaznena djela, da se okrećemo u želudac njemu i ostalim ljudima Domovinskom pokretu. Evo, da li se i vama okreće želudac? I šta je sa gospodinom Bartulicom? Da li vam se nekome javio na telefon? Da li vam se ispričao? Da li vam najvičerašnji istup na Novoj TV smatrate uopće isprikom? I pa dobro, ja sam s njim u dobrim odnosima, nisam ga zvao, da sam ga zvao, vjerujem da bi mi se javio. Radi se, dakle, o tome da možda malo predimenzioniramo sve to. Da smo otvarali ovakvim intenzitetom mnoge stvari, puno bi bolje bilo u ovom društvu danas nego što jesmo. Gospodin Bartulica, podsjetimo, je bio u prošlom mandatu saborski zastupnik oporbene manje stranke, i sasvim sigurno se u tom mandatu nije mogao koristiti i u tom smislu sve to skupa. I dobro je da se otvara, dobro je da se držimo nekih principa, dobro je da se držimo zakona, ali i vama je jasno, i vama je jasno da je ta priča predimenzionirana i da je napuhana. Dakle, onaj dio, dakle, što se tiče tog Ferrarija, ja sam govorio priče prije rekao da je to jedan performans koji ja osobno ne bih išao u tom smjeru. S obzirom na sve okolnosti koje su kasnije viđene, naravno da je trebao to dobro objasniti. On je to objasnio jučer u Dnevniku, a sad hoće li se... Da, dobro, bio je gost Dnevnika, mislim, Nove TV, ili RTL-a, ne znam. Dakle, pa dobro, on je objasnio da, koliko ja sam razumio, da on uopće ne zna o čemu je tu, dakle, tu prošlost toga čovjeka koji ga je vozio, i ja mu to vjerujem. Mislim, spojiti gospodina Bartulicu i bilo kakve takve vrste kriminala, to je bizarno. Prema tome, kažem još jedan put, ja mogu gospodinu Bartulici govoriti jedino kao o svom saborskom kolegi, kao o svom stranačkom kolegi s kojim se u političkom dijelu slažem, koji je dobio povjerenje građana da nas predstavlja u Europskom parlamentu. I mislim da ovu priču polako treba zatvarati, obzirom da je gospodin Bartulica zapravo svoju aktivnu političku djelatnost u Republici Hrvatskoj na 5 godina završio i prelazi u Europski parlament, već je član konzervativaca. I mislim da je ta priča završena. Mnogi vide raskol u DP-u cijelo. Ja ne znam, mnogi vide raskol u DP-u već 3 godine, tako da stalno je neki raskol. Kad je došlo do raskola u Mostu, onda ste vi to vidjeli 3 minute, a raskol u DP-u i kad ga ima i kad ga nema, vidite konstantno. Ok, ja razumijem da je to vaš zadatak, Domovinski pokret je trenutno ključni partner u vladajućoj koaliciji, naravno da vas taj dio zanima, ali mogu vam samo reći da ja tu ne vidim nikakav raskol, jest da je ova situacija nama ne bila neugodna i da je to komunicirao i predsjednik stranke i zamjenik predsjednika stranke i saborski zastupnici, ali nadam se da ćemo sada konačno imati vremena baviti se onim zbog čega su nas sve skupa građani birali, a to je da osiguravamo boljitak Republici Hrvatskoj i svim građanima. Ja mislim da je kao partner u vladi pokušati utjecati na to da dođe do normalizacije odnosa između španskih dvora i Matičaka. Znamo da je dalje što je važno pitanje imenovanja veleposlanika, treba da se dogovoriti oko novog mandata ravnatelja SOA-e, Vijeće za nacionalnu sigurnost nije sazivalo. Što vi kao partner u vladi možete? Pa mi smo i kao oporbena stranka govorili da je potrebna stabilnost i da u tom smislu trebaju surađivati i predsjednik Republike i dakle, vlada, odnosno predsjednik vlade. Postoje brojna pitanja koja se mogu riješiti jedino njihovom suradnjom i usuglašavanjem, i svakako ćemo biti konstruktivni partner u tom smislu. Dakle, predsjednik vlade najavio da do kraja godine, odnosno do kraja godine, na tom čaku da suradnje neće biti teških riječi, osvoji li možda novi mandat, treba li onda možda ovo sve što bi u ovom mandatu staviti po strani i krenuti s početka, ili ćemo ponovno gledati blokada sustava kako je sada u nekakvom još dugoročnijem obliku je neodrživa. Dakle, i na kraju krajeva
postoje svi ti veleposlanici kojima su davno istekli mandati, koji su tamo kao VD i to jednostavno taj proces, taj problem će se morati riješiti, neće oni moći ostati još 3-4 godine, jer to moramo vidjeti uopće koja je zakonska regulativa, sad ste me zatekli, ne znam točno koja je zakonska, ali to čini se nelogičnim i brojna su pitanja oko kojih će morati biti suradnja, a vidite i sami, ispričavam se da je i bilo u nekim imenovanjima suradnje. Dakle, to je politika, mora se raditi, mora se raditi odgovorno, građani su na sve skupa birali svakog na dužnost za koju su smatrali da je primjerena i jednostavno to povjerenje se treba opravdati. Kako će se DP postaviti oko izbora ustavnih sudaca, koji će biti vaši prijedlozi? To ćemo tek razgovarati na našem predsjedništvu i na našim koordinacijama, nemam za sada, ali svakako ćemo biti uključeni u sam taj izbor i u sudošavanje. Ali teoretski može samo HDZ i SDP? Teoretski može, da, naravno da može. Nama to sasvim sigurno ne bi bilo drago i želimo se kao partneri uključiti u taj izbor, ali kažem na konstruktivan način. Je li točna informacija da je gospodin Penava samostalno u svoju bestranačke odluke dogovorio ovo rješenje oko gospodina Pupovca i njegovog O tome ćemo još razgovarati. Ja nisam, dakle, obaviješten da je tu postignata definitivno rješenje. Ja sam i jučer u emisiji Otvoreno, a i mi naši su, dakle, išli prema HDZ-u, smatram da je predložio, odnosno smatram da bi trebalo razmisliti uopće o rješenju da bi se Odbor za ljudska prava i nacionalne manjine razdvojio na Odbor za ljudska prava koji bi se pripojio ravnopravnosti spolova i napravio jedan takav odbor, a nacionalne manjine da on stane Odbor za nacionalne manjine. Ne vidim razloga da bi nacionalne manjine imale ultimativno pravo na zastupanje ljudskih prava. Dakle, to nema... Pa imamo konkretnu situaciju, još ćemo ju rješavati, vi konzultirati vas, glasanje nije ovaj tjedan, glasanje je idući tjedan. Mi svakako nećemo biti za to. Pa dobro, ali rečeno je da vi nećete da biti za to, ali nećete zamjeriti vašem koalicijskom partneru što će biti za to. Ne, mi nećemo biti za to, a što će biti oko naše suradnje, to će se odlučiti i to će vam gospodin Perovo i gospodin Radić reći u idućim danima. Ne, nisam ja rekao da će to ugroziti suradnju, ali svakako ne ostavlja lijepi dojam ako idemo u nešto, jer ja kažem da je to je duboko problematično. Dakle, duboko problematično je da gospodin Pupovac iz iste stranke kao i njegova kolegica iz istog kluba bude biran u jednoj kvoti kao predsjednik odbora, a ona u oporbenoj kvoti kao potpredsjednica odbora. Gospodin Penova je više rekao da je domovinski pokret spreman napraviti korak natrag, samo zato što je dogovoreno da će doći do dijela oko muzeja totalitarnih žrtava, tako da će se taj jedan dio oko žrtava komunističkog režima zapravo ostvariti. Dobro, to je politička odluka o kojoj se može razgovarati, je li domovinski pokret spreman u tom kontekstu, ali ja vam ovdje govorim kao predsjednik kluba koji vam je govorio da je koliko je nelogičan ovaj sam izbor, da nisam tu promijenio mišljenje, da je taj izbor i dalje nelogičan. Može se političkom odlukom i usuglašavanjem unutar koalicije donijeti bilo koja odluka, ali hoću reći da je svejedno i sa pozicije. Mislim, onda ako do te odluke dođe, onda mislim znamo zapravo da je tu postoji domovinski pokret i postoji HDZ, jedna stranka koja se s tim ne slaže, a postoji jedna stranka koja na tome inzistira i ide čak toliko daleko da će to izglasati sa SDP-om. Pa super, neka birači to i čuju. Niste još odgovorili, treba li se gospodin Bartulica ispričati, on to još uvijek nije učinio? Ja nisam gospodinu Bartulici niti rođak, niti, ne znam, da bi mogao na njega utjecati. Hoće li se on ispričati, on je odrastao čovjek, političar sa dugogodišnjim diplomatskim iskustvom i on će sam procijeniti treba li se on ispričati ili ne. Isto li se vi na njegovom mjestu?
Pa ako bi smatrao da sam pogriješio, onda bi se svakako ispričao. Pa je pogriješio. Ajmo dalje. Hvala lijepo.